Od bojkašice Vukovara uzvratile su Vibro Betonu za prošlonedjeljni poraz u Lenijama i to istom mjerom 3-0. Sinoćni dvoboj odigran na parketu sportske dvorane Vukovarske osnovne škole Dragutina Tadijanovića bio je lišen bilo kakve dramaturgije. Na to uostalom ukazuje i rezultat po setovima 25-19, 25-17 i 25-17. Bila je to inače utakmica četvrtog kola razigravanja za ostanak u prvoj jakosnoj skupini do kraja kojeg su ostala još dva kola. Vibro Beton i Vukovar imaju po 5 bodova prednosti u odnosu na Kaštelu Deca i do ostanka u eliti dijele ih samo nijanse. U sljedećem kolu Vibro Beton dočekuje Kaštelanke, a Vukovar Veliku Goričku Azenu. Odigrano je i 22. kolo rukometne premijer lige u kojem je Spačva dočekala momčad Bjelovar. Dočekala i pobjedila rezultatom 24-17. Odluka o pobjedniku pala je u nastavku utakmice. Spačva je na predah otišla sa samo pogotkom prednosti 10-9, no početkom drugog poluvremena miniserijom 4-0 vinkovački rukometaši prelomili su dvoboj i rutinirano ga priveli kraju. Najbolji strijelac utakmice bio je Dino Vukušić koji je u Spačvinu pobjedu ugradio 8 pogodaka, a sjajan među vratnicama bio je Dražen Stojanović s 13 obrana. Spačva se ovom pobjedom stabilizirala u sredini ljestvice, s 22 osvojena boda zauzima 7. mjesto u konkurenciji 14 premijer ligaša, a u 23. kolu u slavonskom derbiju gostuje u Đakovu. U 17. kolu 3. Hrvatske nogometne lige Osijek Varaždin, momčad Vukovara 1991. gostovala je u Požegi gdje je reprizirala uspjeh s proljetne premijere u Antinu, odigravši neodlučeno 1-1. Antinska mladost pa gostovala je u Đakovu gdje ju je domaća Đakovo Kroacija porazila rezultatom 3-0. Unatoč porazu, Antinjani su ostali na 3. mjestu 3. ligaške ljestvice, Vukovarci su 5. U 18. kolu mladost dočekuje Požešku Slavoniju, a Vukovar 1991. Ludbrešku Podravinu.